nam došli. Dolaze iz malog grada Makedonske Kamenice, smješten u istočnom dijelu Makedonije i broji 10.000 stanovnika. Ansambl broji oko 200 članova u više sekcija. Njeguju autentične izvorne narodne pjesme i plesove Makedonije. Gostovali su na mnogobrojnim festivalima diljem Makedonije i više puta gostovali u raznim europskim zemljama. Danas i večeras predstaviti će se nam sa koreografijom Makedonski plesovi, a koreograf gospodin Drago Lazarevski. Može li jedan pljesak dobrodošlicu za naše drage prijatelje po drugi puta u našem Dugom Selu?
Zahvaljujemo Kulturno-umjetničkom društvu